Gotovo Marinu, kojem će evo sutra aktivirati svoj mandat. S kolegom Marinom Živkovićem sam surađivao i u gradskoj skupštini i mislim da je ono sjajan novi zastupnik, što ćete se uvjeriti u njegovom radu. Pogotovo Marin je jako puno radio na ovom što u Zagrebu pokušavamo učiniti da smanjimo krizu vezanu za stanovanje. Ali ja bih kratko evo samo dao neki pregled oko toga što se dešavalo ovih mjesec dana u mojim pripremama za aktivaciju mandata europskog zastupnika, koja će se desiti idući utorak izborom predsjednice Europskog parlamenta. Znači, jedan od naših ciljeva, to je ono što smo i obećavali u kampanji, je bio da ćemo pokušati politiku stanovanja gurati što više moguće i na europskoj razini. I za sada izgledaju stvari da idu u dobrom smjeru. To nije samo zahvaljujući našem radu. Ono što je dobro, da je izgleda sazrelo vrijeme na razini Europske unije da se prepoznaje problem krize stanovanja, govori se o krizi stanovanja, znači više se ne govori samo o Barceloni i Berlinu i nekim ljevičarima koji nešto petljaju ta dva grada i turizmu koji je odgovoran za krizu stanovanja, sada se shvaća da je problem puno ozbiljniji. I što se tiče same moje grupacije Europskih zelenih, mi smo jučer izašli sa jednim komunikacijama prema i Ursuli von der Leyen i prema Roberti Metsoli oko toga što očekujemo da bude prioritet Europske komisije i stanovanje je tamo vrlo jasno naznačeno. To je nešto što sam zagovarao evo od prvog dana kada sam imao priliku sjesti sa kolegama iz Europskih zelenih. Znači, jednako tako obavio sam neke neformalne razgovore sa kolegama iz liberalne grupacije, socijalista, socijaldemokrata, pa čak i IPP-a. U svakoj od tih grupacija postoji otvorenost prema temi stanovanja. Naravno, pristupi se razlikuju, ali za početak mislim da je ono pozicija parlamenta da će biti jako u tome da se ide u smjeru stanovanja. Kao što znate, jedan od glavnih argumenata zašto se to nije dešavalo prošli puta, osim što se nije percipiralo kao ozbiljan problem, nego samo problem Berlina i Barcelone, je bio taj da Europska unija navodno nema kompetencije se baviti tom temom, da to je tema koja je u domeni nacionalnih država, što djelomično i je točno. Zato neće biti lako napraviti ovaj proboj oko stanovanja na europskoj razini, ali eto jučer imao sam priliku po prvi puta biti u nekom dijalogu sa kandidatkinjom za predsjednicu komisiju Ursulom von der Leyen, koja je došla na sastanak naše grupe, provela je s nama 3 sata, imali smo priliku postavljati pitanja. Naravno, ja sam odmah digao to pitanje oko stanovanja i oko mogućih kompetencija. Kompetencije više nisu problem niti za komisiju, niti za parlament. Možda će biti problem za Europsko vijeće, tamo još treba odraditi neku vrstu zagovaranja, ali ona je jučer dala garancije da će u svom nastupnom govoru, koji će biti neposredno nakon glasanja idući četvrtak, da će isto tako u svojim političkim smjernicama istaknuti stanovanje kao važan problem. Istaknula je nekoliko ideja o čemu će, na kojem smjeru bi trebalo ići, da će se nastaviti sa financiranjem priuštivog i socijalnog stanovanja, nije još jasno kako, da li će to ići kroz kohezijske fondove, ali isto tako je rekla, vrlo jasno naznačila da se malo o tome zna. Znači, ideja je, koju je iznijela jučer, da je ideja napraviti jednu veliku međunarodnu konferenciju, međudržavnu konferenciju članica Europske unije, da se razmijene modeli kako se članice nose s ovim problemom i da onda u stvari temeljem te podloge komisija dođe do nekog prijedloga. Znači, proces će biti spor, to odmah treba reći. Rezultate ćemo možda vidjeti na kraju mandata ove komisije, ali mislim da je jako važno da se ta tema drži što više, pa da ćemo probati se boriti horizontalno da uđe i kroz kohezijske fondove i kroz druge prilike da stvarno zaživi na europskoj razini. Evo, toliko možda ukratko tome što se dešavalo vezano za stanovanje na europskoj razini, a evo vidjet ćemo u stvari idući tjedan da li će Ursula von der Leyen dobiti potporu i vidjet ćemo tek u četvrtak ujutro te pisane njene političke smjernice, pa ćemo moći nešto više reći. Time bi stao, pa ako ima pitanje, izvolite.